Evo nas na stadionu Al Džunub. Sat i pol prije utakmice Hrvatska-Japan. Evo s nama Ivana Knoll. Ivana. Snimit ćemo Ivanu Knoll, našu najpoznatiju navijačicu. Ivana, koja je vaša prognoza za danas? Pa ja se nadam da ćemo ponoviti barem 98. kad smo u grupi dobili 1-0. Hvala. Evo, za početak smo vam dali reakciju Ivane Knoll, najpoznatije hrvatske navijačice ovdje u Dohi. A sada se šećemo oko stadiona Al Džunub gdje polako dolaze, pristižu hrvatski navijači. Kako su nam rekli u Hrvatskom nogometnom savezu, prodali su 1000 ulaznica, a još barem toliko ljudi će kupiti ulaznice preko FIFA. Evo, pitat ćemo gospodina otkud je došao. Uživo ste na Facebooku Vežnjaka, dobar dan, otkud ste? Došli smo iz Dalmacije, iz Baške Vode i ostajemo tu dok Hrvatska bude. Kako se zovete vi? Mario Topić. Mario Topić. Je. Dobro, kakav vam je osjećaj danas prije utakmice? Ste veliki optimist, umireni? Mislim da danas pobjeda ne bi trebala biti uopće upitna, jer smo sigurno puno bolja ekipa od Japana, a mislim kako ćemo na terenu pokazati da će i na tribinama biti taka situacija da nas je tu puno više i da ćemo zasjediti Japanice. I onda na Brazil? Tako je, onda na Brazil i očekujemo veliki upitis iz domovine ako prođemo, tako da očekujemo još veću podršku, a mi svi tu koji smo već, nadam se, da ostajemo. Koliko će biti naših navijača, znate li danas? Mislim preko 3 do 4 tisuće, do sad je bilo 1500. Da. Hvala vam lijepo, sve najbolje. Hvala. Hvala. Čuli ste našeg navijača iz Baške Vode. Na prvi pogled kao da hrvatskih navijača ima nešto manje nego Japanaca. Pokušat ćemo doći do još nekih naših navijača. Dobar dan. Ovo je jedna Japanka, osebna Japanka, prekrasna. Još ćemo se malo prošetati oko stadiona Al Džunub, gdje će za sat i pol početi utakmica između Hrvatske i Japana u osmini finala svjetskog prvenstva. Zaustavit ćemo ljude, poštovanje, dobar dan, uživo ste na Facebooku Večernjeg lista, od kuda ste, možete se predstaviti? Franko i Vireta Papić iz Bazela, dolazimo. Iz Bazela? Da. Vi sigurno Rakitića poznajete. Rođak vam je Rakitić. Ne njoj, meni je meni. A, vama je Rakitić rođak. Dobro, vam fali Ivanu u reprezentaciji. Naravno, kako da ne, žao nam je što je predstavljeno. Dobro, kakve su vaše prognoze za večeras? Da ćemo pobijeti, naravno. Pobijeti smo, uopće ja mislim, bolji smo, samo možemo da nemamo sreće, a momci se bore, dobro su. Da. Dobro, koji je vaš omiljen igrač sad kad nema Ivana? Pa dobro, Modić i Guardiola. A vama? Perišić. Hvala vam lijepo, sretno, sve najbolje. Još ćemo napraviti krug oko stadiona Al Džunub, gdje polako pristižu navijači. Evo vidite ovdje Japance, japanske navijače. Evo primjećujemo jednog poznatog šejka kojeg smo već sretali u Dohi, hrvatskog šejka. Dobar dan. Uživo ste na Facebooku Večernjaka, poštovanje, otkuda ste? Dobro, jako dobro. Spremni na utakmicu. Otkuda ste? A otkuda, iz Zagreba? Zagreb. Kako se zovete? Bojan Jerni. Iz koje kvarta ste vi? Inače iz Šubićeva, sad smo na Jordanovcu. Dobro. I Šubićeva je tamo gdje Kramarić je rođen. E, tako je, jako blizu. U onom dvorištu gdje on igrao prvi puta nogomet. Da. Sa mojim sinom. Dođi Filip. Može i Filip dođi. Može nekako. Odi Filip. Ma dođi. Dobro. Vaše očekivanja, imate kakvu strepnju možda? A gledajte, treba biti pažljiv na početku, oprezan, ali ja mislim da smo bolji od njih, apsolutno. Jedan gol razlike dovoljno, realno 2-1 ili 2-0. Dobro, dokud vidite Hrvatsku na svjetskom prvenstvu? A gledajte, idući je izgleda Brazil, to će biti jako teško. S njima ćemo se nadmetati, igrati, pa ko bolje, nek ide dalje. Hvala vam lijepo, sve najbolje.
To je, kako ste rekli, ko je to? To je Facebook Večernjega. Čuli ste Kramarićevog susjeda. Još ćemo se malo prošetati među navijačima. 8:14, this way. 8:14. Evo vidite, kažu nam da će biti oko 3-4 tisuće hrvatskih navijača. Pitat ćemo gospodin. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Uživo ste na Facebooku Večernjaka, kako se zovete? O, Valerija. Otkud ste? Zagreba. Koliko ste dugo tu? 2 dana. Samo na ovoj utakmici i onda, ili? A onda vidit ćemo. Hoćete ostati još dalje? Nadam se. Da. Nadam se. Kakva je vaša prognoza za danas? 4-1, za nas naravno. Ja, veliki ste optimist. Tako je. Hvala vam lijepo, sve najbolje. Ima se. Evo još malo. Naši navijači su za sada poprilično tihi, još nije počelo navijanje. To će se dogoditi čim navijači zauzmu svoja mjesta na svom navijačkom sektoru. Evo čuli ste, danas se u Dohi očekuje rekordna brojka hrvatskih navijača, preko 3000. A možete samo zamisliti kakva će ludnica nastati i pomama za ulaznicama ako Hrvatska izbaci Japan i spoji se s Brazilom u četvrtfinalu svjetskog prvenstva. Probat ćemo naći još jednog našeg navijača da čujemo zadnju prognozu uoči početka utakmice. Dečki, dobar dan. Evo uživo ste na Facebooku Večernjeg lista, otkud ste vi? Iz Njemačke smo mi. Otkuda? Iz Rosenheima. Dobro, koliko ste dugo u Dohi, kakvi su dojmovi? Mi smo sinoć došli baš, baš grad nema ništa puno, ali sad smo došli tu, super atmosfera i to sve, baš lijepo. Jeste uspjeli popiti koje pivo, alkoholno? Nema ništa, stvarno nema ništa. Svi smo bili u grad, smo onako malo gledali ili ima šta, ima ništa, ali nema kurac ima. Ne, baš ništa, onako super je, nešto drugo ne. Dobro, je li imate kakvu bojazan na današnje utakmice ili ste potpuno uvjereni u pobjedu? A ja, sigurno. Biće teška, ali biće sigurno. Mislim da ćemo ići u penalti, ali... Penali se... opet? Mislim, da. Kao uvijek od nas, kao uvijek. Dobro. Išta, hvala vam. Hvala lijepo, Bog. Evo, sa ovom prognozom da ćemo ponovno pucati penale, završit ćemo javljanje uživo sa stadiona Al Janoub, javit ćemo se ponovno poslije utakmice kada ćemo ovdje potražiti hrvatske navijače i njihove reakcije na utakmicu s Japanom. Lijepi pozdrav za sada iz Dohe.